Možemo ipak izlaziti samostalno na izbore, neće u predizbornu koaliciju s SDP-om, kako nam to gledate, oni znam da će na taj način privući zapravo više birača i kako ugroziti HDZ. Dakle, ni zajedno, ni pojedinačno oni ne mogu ugroziti aktualnu vladajuću većinu koja pripada i Hrvatska demokršćanska stranka, definitivno. A što se tiče te odluke, to je zapravo komedija. Dakle, Peđa Grbin je uspio taj SDP pretvoriti u jedno veliko ništa, čak jedan smiješni, mali Možemo ne želi sa Peđom Grbinom. Ali ovo je zapravo jedno veliko poniženje. Ja da sam danas Peđa, ja ne bi izlazio iz kuće jedno mjesec dana. Dakle, Možemo par dana prije njega, njemu da košaricu. A što je najbolja stvar, njima Peđa cijelo vrijeme drži ljestve, jeli, u Zagrebačkoj skupštini, onako fino, pokorno, a ovi ga prevare na jedan majestralan način. Dakle, ovo je vrh, ali ono što je meni drago, niti zajedno, a pogotovo pojedinačno, ta ekipa nema šanse primirisati vlasti u Hrvatskoj državi, ali je isto interesantno kako je stranka koja je dva puta upravljala državom, a to je SDP, danas nikom nije poželjen partner, pa ne bi ni ja da se razumijem s Peđom i na desnici koalirao s obzirom da je maznao 7000 eura, to svi znamo. Dakle, to je nešto što je po meni i vjerojatno i gospođi Benčić i ostalima je prihvatljivo. I još moram reći, ovo je jako simptomatično. Ako gledate malo tiskovnu konferenciju, kako gospodin Tomašević, koji je pomoći možda i drugi čovjek u državi, gradonačelnik grada Zagreba, nakon skrušeno i ponizno stoji kraj gospođe Benčić. Dakle, to su totalne kerefeke, to je obrnuto sve i naopako. Dakle, tu se ne zna ko pije, ko plaća. Ljevica se raspala. Evo, žao mi možda Zorana Milanovića što je on tu izgubio svaku nadu. Dakle, na ljevici, naravno.